Svakako da ste došli da se malo opustite, da zaboravite na možda neke obaveze, probleme i tako dalje. Ako ih nemate, još bolje. U svakom slučaju došli ste i da uživate uz odlične pjevače, ali ću zamoliti prvo jedan pljesak za naše specijalne goste večeras, a to su Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo, naši običaji iz Beča, molimo počastite ih jednim aplauzom. Idemo ih podržati, ajmo jedan aplauz ovako za njih. Ipak su oni najmlađi i najmanji večeras.
Molit ću još jedan aplauz za ove naše mališane, odnosno ove prekrasne i prelijepe djevojčice. Hvala vam lijepa. Ispratite ih još jednim aplauzom, pošto nam sada odlaze i maše vam. Hvala lijepa. Hvala i dečkima naravno što su tako dobro to odsvirali. U nastavku pogledat ćemo još jednu koreografiju članova Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Naši običaji iz Beča. Molit ću aplauz isto tako za sljedeću skupinu, a to su posavski Dukati. U nastavku našeg programa ponovno će nam se predstaviti Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Naši običaji iz Beča. Još jedan aplauz, molit ću za njih. Predstavit će nam se sa jednim bečarskim spletom. No, ja ću isto tako pozdraviti i predsjednicu Kulturno-umjetničkog društva, gospođu Blaženku Krnjić, kojoj je večeras rođendan, pa jedan aplauz i za nju, molit ću. Želimo joj sve najbolje i da nam je živa i zdrava još dugo godina, a vama želimo još puno sreće i uživajte.
Još jedan aplauz, članovi kulturno-umjetničkog društva naše običaje iz Beča. Oni će isto tako održati svoj prelaz, svoj koncert kako god želite 27.4. u Grand Sali Prefekta Štrasova 88 u Beču. Očekuje vas Beko, izvorno blago Kristina Prištić, ja se nadam da sam dobro rekao. Dakle, sve to u Grand Sali 27.4. u Beču.